na Golgoti je umro. A za kog je izdano? Jel pala žrtva ova il' kasno ili rano? Na Golgoti je umro i svijet za to znade, ali od te žrtve davne još ploda ne imade. A krv je tekla mnoga, i srce tu je stalo, što nikad nije više onako zakucalo. I vijekovi su prošli, daleki, strašni, crni. Osušila se krvca i suha, još se skvrni. Prošetala se povijest u sramotničkoj halji i što smo nebu bliži, sve od neba smo dalji. Na Golgoti je staro prelomilo se drvo, pokradoše mu čavle, i to je bilo prvo. U ime čovječanstva i bratstva i slobode počeše krvno kolo da bezbožnički vode, i derala se družba od gadne strasti pjana, mi ubijamo Bože sve zbog tebe, Hosana! Na Golgoti je mrtvo. I vjetrič tamo tajni, tek cvili eli, eli, lama, a zavtani. A pokraj krvi davne, ispod drva suha, sve milijuni vape o, pravice, o kruha. Da, ukidoste robstvo i cirkus i hijenu, pa odvedo ste ljudstvo u kršćansku arenu. I tu u sjajnim ložam, u zlatu i u slavi, pod vijencem i pod mitrom na debeloj siglavi zapremili ste i vi i vaše gospe bijele na pozornici svijeta sve najprve fotelje i gledate u igru od bijede i od jada gdje čovječanstvo mučno ko on pod drvom pada i tamnice o crne gdje mnogi plač se gubi kad takovi su ljudi, il umri, ili ubiji, I djevojčice gole, a ispred sita suca, Ah, imale bi obraz da nemaju želuca, I sramotu, i bjedu, i uvrede, i varke, I uzdahe, i laži, i mnoge suze žarke. A usred bare ove, gdje trovna gamad pliže, uzvisilo se drvo i Hrist se na njem diže i gleda gdje su ljudstvu sve gori crni dani i šapće Eli, Eli, lama a Badava gordo kube i mramor panteona, i papuče od zlata, i orgulje, i zvona. Badava tamja nogi i ponosni oltari, badava alem gori na kruni i tijari. Ah, Golgota je pusta i vjetrić tamo tajni tek cvili. eli, Eli Lama Azavtani.